vidite, imam jednu zanimljivu temu. Pitao sam se, u posljednje vrijeme priča se o dugovima čita, plaši se okolo pojedince, pa i narode čitave sa dugom. I onda sam postavio sebi elementarno pitanje, ajde malo uroni dolje da vidimo što je taj dug, je li to baš tako loše ili opasno i tako dalje, pa počeo sam u definicije, tražio po rječnicima, e onda kako sam išao dalje vidio sam da je to jedno područje koje je velom prekriveno, pa evo pokušat ću danas reći neke svoje